Danas pripremam burgere. Za smjesu ću koristiti juneći vrat, juneću plečku i loj. Procentualan omjer mesa u opisu videa ili u prvom komentaru. Prije nego počnem da meljem meso, dodat ću začine. Prvo ću dodat so, crvena mljevena paprika i biber. I sve fino promiješam. Za formiranje burgera korišću kalup od 150 grama.
U kečap ću dodat majonezu. I senf. Pomiješat ću ova 3 sastojka kako bi napravio premaz za burger.